Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Zakon privlačnosti, moć misli, ključevi za kreiranje sreće i uspjeha. Dobrodošli u svijet zakona privlačnosti i moći misli, moćnih principa koji oblikuju našu stvarnost i određuju put ka sreći i uspjehu. Ovaj univerzalni zakon tvrdi da ono na što usmjeravamo svoju pažnju i energiju privlačimo u svoj život. Uz pomoć misli oblikujemo realnost prema svojim željama i ciljevima. Zakon privlačnosti, ono na što misliš to i privlačiš. Zakon privlačnosti je osnovni princip koji kaže da naša svijest ima moć privlačenja stvari, ljudi i iskustava u naš život. Ako se fokusiramo na pozitivne misli i očekivanja, privući ćemo pozitivne događaje. S druge strane, negativne misli mogu privući negativne situacije. Važno je usmjeriti pažnju ka onome što želimo, umjesto onoga što ne želimo. Moć misli. Oblikuj svoju stvarnost. Misli imaju neizmjernu moć oblikovanja naše stvarnosti. Kada svjesno usmjeravamo svoje misli prema ciljevima, stvaramo pozitivan mentalni okvir koji podržava ostvarenje željenog. Vizualizacija, afirmacije i pozitivno samopouzdanje su alati koji nam pomažu da iskoristimo moć misli u postizanju uspjeha. Vizualizacija. Stvori mentalnu sliku uspjeha. Vizualizacija je tehnika koja uključuje stvaranje mentalnih slika željenog cilja. Kada redovno vizualizujemo svoj uspjeh, postičemo podsvijest na djelovanje, privlačeći ono što smo zamislili. Ova praksa pomaže u jačanju vjere, u sopstvene mogućnosti i otvara put ka ostvarenju snova. Afirmacije. Moć pozitivnih riječi. Afirmacije su pozitivne izjave koje ponavljamo kako bismo programirali naš um ka postizanju željenih rezultata. Umjesto fokusiranja na nedostatke ili prepreke, koristimo afirmacije da bismo ojačali svoje sposobnosti i povjerenje u sebe. Kroz redovno ponavljanje afirmacija postajemo svjesni svoje unutarnje snage. Pozitivno samopouzdanje, temelj uspjeha. Moć misli je snažno povezana sa samopouzdanjem. Vjerovanje u sopstvene sposobnosti i vrijednost stvara pozitivan energetski tok prema ostvarenju ciljeva. Rad na razvijanju pozitivnog samopouzdanja postiče hrabrost, odlučnost i otpornost prema izazovima. Zakon privlačnosti i moć misli nude nam ključeve za kreiranje života i snova. Kroz svjesno usmjeravanje misli, vizualizaciju, afirmacije i razvoj pozitivnog samopouzdanja možemo oblikovati svoju stvarnost i ostvariti sreću i uspjeh koji zaslužujemo. Zapamtite, ono na što se fokusirate postaje vaša stvarnost. Treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.